Nakon što je u javnosti odjeknulo kako u osnovnoj školi Franje Tuđmana u Belom Manastiru neka djeca gladuju moleći za višak toplog obroka u školskoj kuhinji, kandidatkinja HDZ-a za predsjednicu Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je tu školu s oko 600 učenika. U razgovoru s ravnateljem Damirom Mendlerom predsjednička kandidatkinja izrazila je ogorčenje što u 21. stoljeću još ima nemali broj djece u Hrvatskoj koje doslovce gladuje. Pritom je Kolinda Grabar-Kitarović sa suradnicima donijela donaciju mlijeka, voća i kolača, ali i 90.000 kuna što će u mnogome olakšati prehranu učenicima ove škole. Ravnatelj Mendler zahvalio se brojnim donatorima koji su već osigurali sredstva za tople obroke 100 njegovih učenika u najvećoj potrebi sve do kraja godine. Cilj konferencije pod nazivom Snaga hrvatske hrane koja će se 11. studenog održati na Poljoprivrednom fakultetu u Osijeku je zbližavanje proizvođača i struke te razmjena njihovih znanja i iskustava. Cilj je osvještavanje mogućnosti potencijala koje hrvatska poljoprivreda i prehrambena industrija nude u odnosu na konkurenciju, upoznavanje s programima poticaja i potpora Europske unije, ali i njenog fonda za ruralni razvoj koji od 1. siječnja postaju dostupni i hrvatskim poljoprivrednicima. Zaključeno je kako će ovakve konferencije doprinijeti promoviranju novih ideja, koncepata i prijedloga koji bi trebali rezultirati povećanjem kapaciteta proizvodnje hrane, ali postati i preduvjet održivog gospodarskog razvoja ove regije. Gradonačelnik Vukovara Ivan Penava sa zamjenicima Marijanom Pavličekom i Marijom Budimir primio je u gradskoj vijećnici 50 dugotrajno nezaposlenih osoba koje su sada zaposlene na javnim radovima. Dio je to programa javnih radova Hrvatskog zavoda za zapošljavanje koji će sufinancirati polovicu plaće. Zaposlenici će raditi 3 mjeseca na uređenju okoliša u gradu, a gradonačelnik se nada da će novi program ovakvog zapošljavanja biti na proljeće. Za ovih 50 radnih mjesta javilo se 250 kandidata. Uvjet je bio da su najmanje godinu dana nezaposleni. Dunavski pogled uređenja javne turističke infrastrukture u mjestu Batina naziv je projekta za koji je općini Draž u rujnu odobreno više od 8 milijuna kuna iz programa Regionalna konkurentnost 2007-2013 sredstvima Europskog fonda za regionalni razvoj. U Batini je održana početna konferencija projekta u kojem su općini Draž partneri, Turistička zajednica Osječko-baranjske županije i Turistička zajednica općine Draž. Načelnik općine Stipan Šašlin istaknuo je kako će se od ukupne vrijednosti projekta od 8 milijuna kuna čak 98,5% pokriti sredstvima Europske unije. Konkretno od proljeća 2015. slijedi uređenje glavnog trga uz Batinsko pristanište te ceste, poučne staze i javne rasvjete od trga do spomenika Batinske bitke. Odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Osijek 06 zabilježile su drugu uzastopnu domaću pobjedu u prvenstvu skupine 2 prve Hrvatske lige. Nakon pobjede nad Đakovom, Osječanke su u četvrtom kolu u gradskom vrtu ugostile ekipu Rijeke koju su pobijedile maksimalnim rezultatom 3-0. Po setovima bilo je 25-15, 25-20 i 25-23. Igrački ojačana osječka ekipa otvorila je sezonu s 2 prvenstvena poraza te ispadanjem u kupu od vinkovačkog Vibrobetona, nakon čega je uslijedila smjena za trenerskim kormilom. Domaći stručnjak Dario Fančović počeo je uspješnije slagati igrački mozaik, pa su se i poboljšali rezultati ekipe koja stremi ulasku u skupinu 1 prve Hrvatske lige. Sutra nas očekuje umjereno, a prema kraju dana i pretežno oblačno vrijeme i uglavnom bez oborina. Najviše se sunčanih razdoblja očekuje na krajnjem istoku. Širom zemlje će biti vjetrovito, u kopnenoj će Hrvatskoj biti slabog i umjerenog, u gorju povremeno jakog južnog i jugozapadnog, a na istoku Slavonije jugoistočnog vjetra. Najniže jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od 6 do 11, a u najtoplijem dijelu dana bit će iznad prosječno toplo za mjesec studeni, a očekuje se uglavnom do 22 Celzijeva stupnja na istoku Slavonije.